Prilikom odricanju i te djece, recimo na početku i poslije tih igrača, njihovih roditelja, klubova, znači veliko jedno odricanje je usmjerenost na određeni cilj, znači rezultat ili recimo u konkretnoj organizaciji turnira, na uspješnu organizaciju turnira. Tako da smo u svim tim segmentima mi sa relativno malim brojem ljudi i sa relativno malim financijskim sredstvima postižemo značajne i priznate rezultate. Nema, nekako mi je logičan, gledamo kadrove mlađih kategorija na Velesajmu, gledamo kako to izgleda. To je sport nekako koji mi sliči na talent, sličan karakteristikama talentu našeg naroda. Mi volimo te. Mi imamo relativno malu bazu i onda mi iz te baze moramo izvući maksimum. Dok recimo u jednom Rusiji ili jednoj Kini imaju ogromnu bazu gdje, ne znam, da im se 100 igrača ozlijedi ne predstavlja neki problem. Jasno. Znate, kod nas je svaki igrač bitan, pogotovo koji je talentiran i u kojeg je uloženo jako puno truda.